Dobrodošao u Hrvatsku. Znam, puno je toga novo i možda čak pomalo strašno. Prije svega, važno je da znaš, ti si važan i imaš prava kao dijete. Ta prava imaju sva djeca, bez obzira odakle dolaze, jesu li sama ili s roditeljima ili drugim članovima obitelji. Imaš pravo da se prema tebi postupa s poštovanjem i da se netko brine o tebi. Nitko ne smije biti grub prema tebi, niti te povrijediti. Ako te nešto brine ili osjetiš da nešto nije u redu, reci to odrasloj osobi kojoj vjeruješ. To može biti roditelj, skrbnik, učitelj ili neka druga odrasla osoba koja ti pomaže. Ako si došao bez roditelja, dobit ćeš skrbnika. Odraslu osobu koja je uz tebe i pomaže ti razumjeti što se događa. Ako ne govoriš hrvatski jezik, imaš pravo na prevoditelja. Ako si u svojoj zemlji bio u opasnosti i nije bilo sigurno da ondje ostaneš, u Hrvatskoj možeš zatražiti zaštitu. Dovoljno je da kažeš policajcu u postaji ili na granici da trebaš zaštitu. Imaš pravo tražiti zaštitu i ako dođeš sam, s roditeljima ili drugim članovima obitelji. Ako si došao bez roditelja, skrbnik će ti pomoći da sve objasniš policiji. Ako si došao s roditeljima, oni će razgovarati s policijom, a i ti možeš reći kako se osjećaš i što ti treba. Ako nešto ne razumiješ, slobodno pitaj. Možeš tražiti pauzu da razmisliš. Ne zaboravi, imaš pravo i na odmor i igru, jer igra je važna i to je tvoje pravo. Kada zatražiš zaštitu, dok se tvoja situacija razmatra, možeš ostati u Hrvatskoj, imati smještaj i hranu, ići u školu, posjetiti liječnika te dobiti pravnu pomoć i prijevod. Važno je što misliš i osjećaš. Odrasli te trebaju saslušati. Ako tvoja zaštita u Hrvatskoj bude odobrena, moći ćeš nastaviti živjeti u Hrvatskoj, nastaviti školovanje, ići liječniku i s vremenom pronaći svoj dom. Ako si došao sam, možda ćeš se kasnije moći ponovno spojiti s članovima svoje obitelji, ako je to za tebe dobro i sigurno. Nisi sam. U Hrvatskoj postoje ljudi i organizacije koje pomažu djeci poput tebe i njihovim obiteljima. Ako ti treba pomoć, obrati se roditelju, skrbniku, učitelju, policajcu ili drugoj odrasloj osobi od povjerenja. Reci što ti treba i što te muči. Imaš pravo biti saslušan i da se netko brine o tvojoj sigurnosti i dobrobiti.